dragi učenici, kolegice i kolege, srdačno vas pozdravljam u ime učitelja i učenika osnovne glazbene škole Slavina. Svima izvođačima, mladim violinistima na ovoj smotri želim puno uspjeha da se prezentiraju u što ljepšem svijetu, a svima nama je to ugodan, ugodno druženje i ugodne trenutke uz prekrasnu glazbu. I na kraju, evo, proglašavam četvrtu međužupanijsku smotru mladih violinista otvorenu. Hvala lijepo.